Toliko iz svijeta. Porodica Sjerić iz Ljeljenče kod Bijeljine osvojila je zlatnu medalju za ideju, kvalitet i dizajn ručno rađene crne čokolade sa prženim sjemenkama bundeve na ocjeni kvaliteta proizvoda koja se svake godine organizuje u okviru Novosadskog poljoprivrednog sajma. Prošle godine u Novom Sadu ova porodična firma prepoznatljiva po uspješnoj proizvodnji i preradi bundeve nagrađena je srebrnom medaljom za hladno cijeđeno ulje od bundeve. Priznanja za uloženi trud i rad postrek su im da novim kvalitetnim proizvodima i u buduće osvajaju kupce. Stvarno smo oduševljeni među tamo stotinama proizvoda da smo mi iz Ljeljenče dobili, imali dobru ideju, pravu ideju, da smo to znali napraviti i da smo to znali upakovati kako bi komisija ocijenila naš proizvod sa najvećim ocjenama. U porodičnoj firmi prirodne ideje za nove proizvode rađaju se spontano. Tako je bilo i sa čokoladom. Dobra ideja bila je pola posla, a onda su 8 mjeseci radili na recepturi, dizajnu, dok nisu došli do finalnog proizvoda sa 70,5% kakaoa. Koji je omjer čokolade, koji je omjer sjemenki, kako se ponaša, kako je temperaturu dotjerati, kako je da dobije onaj svoj sjaj. No, nije baš da kaže, istopim čokoladu i izlijem u kalupe i to je to. E, nije to to. Znači, ima oko nje znanja, prilično treba znati, baš je onako zahtjevna. Kao njen okus, tako je zahtjevna za napraviti. Osim crne, Sjerić proizvodi mliječnu i bijelu čokoladu sa prženim sjemenkama bundeve. Na ocjenu kvaliteta poslali su crnu sa manje šećera, vodeći se izborom onih koji su ih probali i nisu pogriješili. Prepoznat je kvalitet, vredan rad i trud ove četvoročlane porodice. Izbor je pao na belgijsku čokoladu vrlo visokog kvaliteta, znači, a sjemenke su iz Ljeljenče vrlo visokog kvaliteta, tako da taj spoj morao je negdje dati rezultat i to su prepoznali u Novom Sadu ta komisija i mi smo, još jedan pokažem, veoma zadovoljni i to nam daje podstrek za dalji rad. A vredno rade svi. Nikica je zadužen za proizvodnju na njivi, sin za mehanizaciju, Milenko ambalaže, kćerka koja studira dizajn. Ovim slatkim proizvodima sjemenke bundeve daju poseban okus, kojim ne možete odoljeti, a bit će nuđeni u prodaji kao korporativni poklon i također će moći da se kupe u prodavnicama zdrave hrane. Inače, ova porodična firma proizvodi hladno cijeđeno ulje, sokove, sjemenke bundeve, slani i slatki program visokog kvaliteta, po čemu su prepoznati na tržištu, a planiraju uskoro da ponude brašno od sjemenki bundeve.